Poštovanje, dobar dan svima. Možemo? Može? Sve vas još jednom srdačno pozdravljam. Danas donosimo temu poljoprivrede i odnosa Grada Zagreba prema poljoprivredi i poljoprivrednim proizvođačima. Naime, u direktnom kontaktu sa predstavnicima OPG-ova Grada Zagreba i Zagrebačke županije, prije svega sa voćarima i povrtlarima, moramo ukazati na problematiku koja se dogodila nakon zadnjeg natječaja koji je proveo Grad Zagreb. Naime, svi ste dobro upoznati sa nizom manifestacija koje se na području Grada Zagreba tijekom godine dešavaju. Jedna od njih, možda i najpoznatija, je Dani zagrebačkih jagoda. Upravo ti Dani zagrebačkih jagoda traju u suradnji Zagrebačke županije i Grada Zagreba već gotovo 20 godina i oni su omogućili osnaživanje, razvoj i kvalitetnu proizvodnju domaćih jagoda u prstenu Grada Zagreba i na području Grada Zagreba. Tako da više od gotovo većina cjelokupne hrvatske proizvodnje događa se na ovom području. S jedne strane, na zapadnom dijelu u Brezovici, kad govorimo o Gradu Zagrebu, ili u Sesvetama, sa istočne strane, odnosno na jugoistočnom dijelu Zagrebačke županije. Ti proizvođači okupljeni su u dvije udruge i svake godine svoje proizvode prema onom sistemu kratkog lanca opskrbe direktno nude građanima Grada Zagreba. To znači da u svibnju mjesecu na našim ulicama susrećemo štandove koji su označeni da li kao jagodica purgerica ili prsten, jagodni prsten Zagrebačke županije, koji garantiraju visoku kvalitetu i svježinu proizvoda. To su jagode koje su ubrane u 24 sata od njihovog ubiranja, one su na ponudi stanovnicima Grada Zagreba. Do sada je bilo 90 takvih lokacija na području Grada Zagreba koje su, naglašavam, opremali svojim štandovima proizvođači, članovi udruga prstena Zagrebačke županije i Grada Zagreba, i koji su imali uredne papire koje je izdavao Gradski ured za poljoprivredu, danas Gradski ured za gospodarstvo. Nažalost, došlo je do velike promjene u promišljanju gradske politike. Ukinuto je 40 od 90 tih lokacija, a ostale lokacije stavljene su na javni natječaj. To znači da su one danas nedostupne proizvođačima, da su cijene previsoke i da zapravo to više nema isplativosti. Kada jagoda raste 60 km od Grada Zagreba, onda morate u cijenu ukalkulirati i transport, i berbu, i skupu radnu snagu, i samu cijenu lokacije. Dakle, Dani zagrebačkih jagoda bili su poticaj za razvoj kvalitetne poljoprivrede na području Grada Zagreba i Zagrebačke županije. Okupljali su velik broj jagodara, odnosno voćara. Danas se njihov broj smanjuje i upitno je što će sljedeće godine oni moći ponuditi. Nadalje, dosta je bitno naglasiti da ovdje nije riječ samo o jagodama, ovdje je riječ i o bobičastom povrću, za koje su osigurana svega 3 štanda, iako imamo desetak proizvođača. O svježim višnjama iz našeg okruženja tražit ćemo štandove u Gradu Zagrebu gdje ih možemo kupiti. Riječ je o kvartovskim štandovima, o štandovima koje su dugi niz godina isti proizvođači imali u najmu. Danas te štandove može dobiti bilo koja fizička osoba, uopće više nije bitno da su to proizvođači, oni mogu biti prekupci, i zapravo se postavlja pitanje tko i što će prodavati na štandovima. Od 53 štanda koja su bila u natječaju, čak 12 uopće nije iskazalo interes zbog načina na koji su ti štandovi ovaj puta stavljani na tržište, i to zapravo pokazuje krivi smjer koji je odabrao Grad Zagreb. Stoga, da ne duljimo, predložili bi gradonačelniku, koji nažalost nije imao vremena primiti
poljoprivredne proizvođače da preispita odluku i da se vrati na odluke kakve su bile ranije godina, da se osiguraju pozicije u gradu Zagrebu koje grad Zagreb ništa ne koštaju, koje nikom ne smetaju, koje će mali poljoprivredni proizvođači, u ovom slučaju jagodari, opremiti svojim štandovima na kojima će u svojim kvartovima prodavati jagode netom ubrane već poznatim kupcima. Nažalost, o ovome upoznat je i predsjednik gradske skupštine. Naši proizvođači su pravovremeno odreagirali, no međutim nisu naišli na sluh za promjenu odluke u gradu Zagrebu. Ukoliko ne dođe do ove promjene, onda je za očekivati da će propast velik dio proizvoda, jer oni se konkurentski neće moći nositi sa onim jagodama koje možemo kupovati u trgovačkim lancima, koji zasigurno nisu iste kvalitete, jer ove jagode nisu ničim tretirane. One jagode koje dolaze iz Grčke ili iz neke druge zemlje su ubrane zelene i tretirane su kemikalijama. Dakle, uništavamo nešto što je domaće, nešto što je kvalitetno, nešto što je produkt i grada Zagreba, ne osiguravamo tržište, a sutra je taj princip rada, znači kakav imaju jagodari, mogao biti dobar uzorak i za povrtlare, primjerice za domaću papriku, za domaću rajčicu, za domaće patlidžane i ostalo povrće, ili pak u konačnici cvijeće koje se uzgaja ovdje u gradu Zagrebu. Apeliramo još jednom na gradonačelnika na promjenu odluke i da zapravo progleda što je to u interesu ne samo poljoprivrednih proizvođača, već i zdrave prehrane stanovništva grada Zagreba.